Problem migranata i nadnacionalni i nadkoalicijski problem. I iskreno se nadamo da ćemo u budućim izlaženjima u javnosti uspjeti okupiti sve stranke. Jer ovaj problem koji se sad događa, koji je sad dubinski problem našeg društva i sigurno će nas obilježiti kroz sljedeće razdoblje, dakle on je problem svima. Nama se javljaju ljudi, dakle, svih nacija, svih religija koji žive u Republici Hrvatskoj, pogotovo u pograničnim područjima, koji žive u strahu. O tome smo razgovarali i sa našim kolegama u Bosni i Hercegovini, o tome razgovaramo sa kolegama u Sloveniji i kolegama u Italiji. Ono što su nam zapravo kolege u Italiji zapravo pokazali, i zato i kažemo da bi vojska trebala ići na žarišne točke na pogranični prijelaz, je da su upravo oni ti koji su stavili vojsku na granice, jer nam pokazuju da mi nismo to sposobni samostalno napraviti. Željeli bismo čestitati hrvatskoj policiji, dakle nije im lagano. Dakle, rade, potplaćeni su, rade po teškim uvjetima, često oni rade u strahu iz razloga što se i njih onemogućava da rade isključivo po zakonu. Naglašavam, dakle, samo što tražimo je da se omoguće ljudi koji su za to obučeni da rade po zakonu Republike Hrvatske. Kada uhvate jednom te migrante, oni završavaju ovdje u istražnom zatvoru, dakle ono što dodatno tražimo je postroženje kazni za krijumčare. Dakle, te kazne ne mogu biti tako minorne da se oni tako igraju sa sudbinama naših ljudi, onda dolaze ovdje u istražni zatvor, ljudi ovdje koji tu rade, njima su pretrpani procesi jer je i naš kazneni, odnosno pravosudni sustav već opterećen. Dođu, dakle, migranti, oni ne znaju više šta bi radili s njima, za smiješne i male cifre ih puštaju i opet imamo dodatne probleme. Zemlja i više nismo ona zemlja s kojom smo se dičili da je bila naša komparativna prednost u EU, a to je zapravo sigurnost. Prije nekoliko mjeseci je osuđen migrant koji je ubio osobu na južnom dijelu grada Zagreba u tramvaju broj 6, dobio je 12 godina. Tu, kako sam cijelo vrijeme u Karlovačkoj županiji, provaljeno je u kuću u Dugoj Resi, dijete zalijepio za zid. Govorili smo o ponašanju u Plaškom, govorili smo o tome da, sad vam kažem, u razgovoru s ljudima, roditelji su zabranili svoje djeci da više se ne voze sami u autu po lokalnim cestama jer se boje za dakle, živote svoje djece i svojih, dakle, ukućana, da ne stradaju na isti način kao što su stradali, dakle, ljudi iz Rijeke. Nesigurnost sa granica koja je postala porozna se preselila sada na naše ceste, gdje sada ljudi gube živote ni krivi ni dužni, jer ljudi, ko zna da li uopće imaju dozvole, gdje zapravo oni rade, gdje su te autoškole gdje polažu ti ljudi, dakle, dozvole, kako oni mogu uopće voziti, da li su to ispravna vozila i tako dalje, a da ne govorim da su to ilegalni ljudi koji nemaju dokumente koji prelaze na naše granice, da ne kažem da se provaljuje u kuće, da ne kažem da se provaljuje u vikendice, da su ljudi nesigurni i da jednostavno samo traže istu razinu sigurnosti koju ima Plenković. Postoji tvrda granica, dame i gospodo. Eno je tamo na Markovom trgu, kad je postavljena ograda gdje ljudi ne mogu ući. Istu razinu sigurnosti tražimo za svaku osobu koja živi ne samo u Karlovačkoj županiji, nego i diljem Hrvatske gdje se svi suočavamo sa ovakvim problemom. Ovo sada što se događa u Karlovačkoj županiji koja je na izvoru, se počelo događati u Zagrebu, to se počelo događati u ostalim dijelovima Hrvatske i ako sada ne počnemo reagirati, imat ćemo ozbiljnih problema. Navezat ću se još dodatno na Dublinski sporazum. Ko legalno želi ući u Republiku Hrvatsku, dobrodošli ste. Nije nikakav problem, i naši su useljavali, mi smo neki živjeli vani, nismo prelazili ilegalnu granicu i radili ovakve nerede na granicama drugih zemalja, poštovali smo to i naša dijaspora u većini slučajeva sve poštuje. Dakle, jedno od najboljih ljudi u useljeništvu.